Spontano, kako to i biva kod nas i sa nama, došli smo i sada se nalazimo u mjestu Gornje Vukovije, kod Kalesije, jeste, sušenje šljiva. A naša današnja sagovornica vam je poznata i od ranije, moja koleginica Mersiha je radila sa njom priče, tako da evo, nije da se ponavljamo, ima svašta novo i da se čuje i da se vidi. Idemo da je upoznamo, ja da je upoznam, a vama da donesemo još jednu zanimljivu priču nego šta spontano. Senada! O, evo Senade! Pa kako se Senada? Dobro je, bujrum. Hvala mnogo, wow, šljiva, može se i zapojesti. Dijana, drago mi je mnogo, baš mi je drago. Bujrum. O, vidi, ima suhih, pa to je to. Na čemu vi to danas, Senada, ovdje radite? Danas sušim šljive. Toruna za 4-5 dana sušim konstantno svaki dan. Je li za vas, za komšije? Za komšije, malo sam za sebe, sam samo jednu ljesu, ne imam ja svojih šljiva, pa mi je jedan prijatelj iz Gradačaca donio, a ovo su sve za komšije. Da, Gradačac poznat, Boga mi po šljivima. Da, eto imam toliko dobrog prijatelja da je Maksus došao da ovuku meni jednu ljesu sebi, jednu da mi suši. Svaka čast. Senada, pomaže li vam neko oko ovoga? Pa, obično, kad samo moram, kad vadim ljese, pomaže suprug ili, eto, dođe mi neka, ima moja snaha, bila mi je jetrva, malo prije otišla kući, neću pred kamere. A, joj, šteta. Neće, pa hajde, ne moraš se snimati, budi s nama. Oda ja velim, ja tebi ne trebam. A muž će doći tam nekad oko 2, da mam kad budem... Da minja, da. Jeste. Ali doći će moja snaha da vi prije vidite. Pa ću ja mogu i sad ako hoćete otvoriti. Možete otvoriti, samo da zavirim kako izgleda. Imala sam priliku, do duše vidjela sam sušaru u Čagama. Da vidimo i ovo u Gornjim Vukovijama. Nije nešto veliko. U meni je kombinovana suša. Ja mogu tu sušiti i meso, i sireve, i voće. Vi nas, Senada, pozovite kada budete sušili meso. Ja neću imati ništa protiv. Možda se i nađe jednu vješala. A, super. Možda se i nađe. Muž je tako napravio sušaru da bude kombinovana. To je peć i ja imam jedan otvor ovdje na peći. Sad se ne vidi, pošto se šljive suše i kapaju. Kad sušim voće, ja taj otvor zatvorim i gore na ođaku zatvorim. Da dim ide kroz ođak, na pari da se suši. A kad sušim suho meso i sirove, onda otvorim taj otvor i stavim jednu korpicu sa kamenjem. Da dim filtrira i gore otvorim i da mi dim ide kroz sušaru. I to znači tako. Bome suprug, kad rekao ste, napravio sušaru. Inovativan pravo. Da, on tu sve, što on me napravi. Siniju mi napravio. Odlično. A to sinija i to je, možete sada zatvoriti da ne izlazi toplota, da se osuši na vrijeme. Da vas pitam, znam da imate bosansku sobu. Je li se još nešto novo, staro unijelo u nju? Jeste. Nešto svašta smo unijeli, pa eto vidjet ćemo. Hoćemo li prošetati do bosanske? Ma ja ne mirujem. Hajde, zaviri, ali ti. Svi su, pa možeš i ti. Pa tako je. Divna vam je soba, divno. Sad smo nešto smo, možda se kolega sjeća da je bilo, ovdje smo sjedili i malo je drugačije bilo. Sad sam malo, muž napravio i sećiju i muž mi je napravio tu dala veliku siniju. Eto, ovih zemljenih dijelova sam nešto dobila, nešto kupila, još novu, tako. Znaju svi, jel tako, ko voli ove starine, pa onako kažu, evo, za Senadu, mogu misli kad nešto na nešto, jel da, kad na nešto najđu, Senadi bi ovo odgovaralo u onu milinu da unese. Evo, stari sahan, moram da dotaknem ovakav, koristila moja rahmetlina Ana, samo unutra druga slika. Taj sam sahan, kad sam svog sina prvog rodila, dobila pologa dijetu od nekog, sad se ne sjećam baš. I eto, sačuvala sam ga, mom je sinu 34 godine, ja čuvam taj sada. Ovo sam sve dobila, baš kredenac od komšije, ovo tu sve, ovo mi je jedna prijateljica iz udruženja, Hatija, moja predsjednica Hajra, ona je puno toga dala, eto, zemljenih ovih zdjelica, baš su mi sve žene. Prije par dana mi je jedna Meira iz udruženja Krajinović donijela taj i brik i dala onu neku nošnju, sad ja ne znam gdje se to šta nosi, ali je nošnja neobična. Da, koja je nošnja? Ima donji dio jeste gaće i ovaj gore dio Eto, onu sudimija ja šila svojoj unukici, pa joj sad male. A premam dobro došle, ne. Eto, ja da negdje nabavim malo veću lutku da mogu obući. A sad si spomenula polog. Je li to značajno kada dođu kao, ne, kada ti odeš nekud prvi put sa djetetom, je li, pa ono red je da se nešto stavi. Nešto se stavi. Prije su žene davale jaja da bude djete puno i kocki šećera da bude slatko ko šećer, a sad obično daju od posuđa nešto i tako. Da, ili neko zna da voko baci parem. Ma kupi šta hoćeš. Najlakše. Da, jes, najlakše kažemo. Da, ja ne mislim šta hoće. Ali ja ipak volim onu naše tradicionalno. Naravno. Vjerujem da volim. Daj ono što me sleduje. Ja ću sebi zapare kupiti šta ja hoću. A ti meni daj ono, jel me sleduje jaja i šećer, to mi daj. Aha, daj mi što me sleduje. Mada se ja više neću porađati, meni polazi ne trebaju. Dobro, sad za djecu, unučad, kako šta bude, da se maknem. Bome vam je divno, drago mi je što sam ušla u ovu prostoriju da vidim vašu bosansku sobu. Do sad je najveća u koju sam ja bila. Da. Pa ovo je nama prije bilo, ja sam pričala u emisiji da se ne bi ponavljalo. Da, da. Kao šup. Eto, mi smo dole živjeli u selu. I ono, znaš, kad padne kiša da imaš negdje da se skloniš. I muž je bio planirao 2 sobe. I onda on konta, ovdje ćeš ženo peć, ovdje ćeš ovo... Pa šta ću, kad su male sobe ne mogu se okrenuti, da izbij mi taj zid, nemoj mi zida, i tako je to i ostalo. Mi smo 2 godine ovdje živjeli, jer smo mi tu kuću počeli praviti i onda ne mogu ja ići dole, gore, kreve sam ta držala ovdje bile, tako da smo mi čitavo ljeto dok je se kuća pravila tu bili u vikendici. Posle je došla zima, snaha je sa sprata sišla dole u moj sprat. Ne vraćaj se snaho nasprat, ja neću, kad sam mogla ljeti raditi i biti, mogla i zimi ležati i biti. I tako smo i ostali, sljedeće godine smo selili u kuću i onda muž ovo hoće da obori, nemoj, pusti mene, jer sam ja odrasla, moja majka bila u bolnici dugo, kad sam ja bila dijete. I onda ja sam odrasla u svojoj nene kući. Ja sam nenu zvala Bika, tako se kod nas zove. U njih su bile verige, ognjište, to je mene uvijek privlačilo, nikad se nije jelo za stolom, nikad se nije jelo na Božić, strogo sinija, pita se pravila na siniji i eto tako to mi nešto ostalo i želja i to volim. Sada sam tamo vidjela vani plastenik, imate, čini mi se, da li su krastavice, šta sve ne, šta sve radite? Pa moje plastenik, eto već ga je prošlo, ja to držim samo za sebe. A krastavci su kornišoni snajni, to snaha se i ja kad mogu pomognem, kad ne mogu... Ma nisam ni dužna, jel? Nisam ni dužna, ma žao mi je sama, ona radi, ima 3 djece, dok djeca u školu, eto srećom bio je i raspust, pa je malo bolje mogla. A ako ne mogu pomoći brati, ja ću napraviti da jedemo, napravim nam kahu, zalijem, iznesem. I to ja... Znaha prezadovoljno. Uhač, što bi se rekla. Svašta. Ja se ne mogu pojaviti na nju ništa. Ona je stvarno za poželiti. Mašala. Ja imam 3 snahe i sve su mi dobre. Stvarno ne imam, nikad nisam imala problema sa snahama. Ali valjda je ona tu, ove nisu sa mnom. I ona je tu blizu i šta god je mene, ona će prva doći. Ona će ostaviti svoj posao, doći meni pomoći. Svaka čast. Jest, Boga mi. Boga mi svaka čast. A spomenuli ste ranije, Senada, imali ste kravu. Ili imate još uvijek ili nema više? Nemam više. Čije sireve onda sušite? Pa kupim sebi, kad hoću sebi da sušim, ja kupim sebi. Kupim možda 10-20 litara mlijeka, ja to sebi usirim, znam... kako mi je sve moje, čisto je, uredno je. Ja napravim po svom čajfu. I onda muž voli sirove, on hoće puno kajmaka u njima, tako ja nama osušim za nas. Nije niko od komšiluka donosio, mada malo je teže ugoditi, znaš, komšiluka. Opet šljiva, znao se kako se suši, a baš sirove i meso, to nisam nikad nikom, samo sebi. O, neko hoće malo onako više osušeno, neko manje, neko... Neko hoće s bijelim lukom, neko da s bijelog luka. Onda nek svako sebi suši. Hvala Bogu, imaju ne bačve, može nabaču. E, tako je, i tu smo viđali na dvorištima. Ne imam krava, ali imam guske, patke, kokoš. To je muževo, to nije moje, mada ja moram raditi. Je li vrijeme da se nahrane, da vidim kako... Pa nahranit ćemo mi, ako nije vrijeme. Hajde da vidim, hajde da vidim svašta ovdje. Sad ću ovdje malo, imaju mi kupine tu. Kupine, super. Kupine sam ove godine puno imala. Eto, Ja moram, Senada, ja se izvinjavam, ja kvalitet moram da provjerim. Slobodno ću, da si bar bila kad je bilo ono pravo. Ali se žrtvujem, ljudi. Ovo su žrtve neviđeni. Plavo ti je žrtva velika. Jeste, jeste, znam. Kačuju da joj idu. Aha, pa... Jao! Ne puna. Kao evo nama hrane. Jeste, sad ću ja njima. Može, može. Sve je na dohvat ruke, Senada. Sve je, možeš tako to sve napravi da ja mogu lakše. Ništa, haman da nisu baš gladni. Pa nahranila sam ih skoro i mijenjala vodu, ali to kratki guski sparljaju puno vodu. Često se mora mijenjati. Unuk je malo prije bio i on pomagao mi, on to čuva. Navrnila mi se listica bolna. A, pa moraju paziti. Pa moraju se paziti, ja bih njih pustila sad. Ali dođe listica tu mi pod plastenik došla i... Ja, Lija, otkri... Troje već odnijela. Ja, ja. Sinoć se... Pas pustio, cuko ja kažem. Ja, ja. Pustio se i muž izašao da ga sveže. Bojim se da neće čije dijete ujesti. Kaže, žena, cuko ode uz asfalt, a listica na asfalt. Cuka starija. Eto, cuki promaklo. Hoćemo sad sjest. Hoćemo, razgovoruši su najavila, jel da? Jest, hajde malo. I Boga mi ovo bi prava razgovoruša. Tako je, tako nema bez nje priče. Nema, jesmo se vala ispričali i napričale i evo tokom razgovora saznala sam Senada, mada znam i od ranije iz priča koje sam pogledala na našoj televiziji, da si mi dugo i u udruženju žena oboljelih od karcinoma, od raka, jel tako? Jeste. Volontiraš? Da. Kao obnašaš funkciju ili sekretarici, tako nekako? Ne znam nije šta je više. Ali nešto jeste. Meni su dok su me uveli rekli da sam zamjenica predsjednice, u stvari jesam zamjenica predsjednice dok je ona u odsustvu. Eto tu sam 4 godine u udruženju, to je udruženje Nimi Krik Kalesija. Sada smo dobro, idemo, gazimo, snalazimo se, nemamo pravih sponzora da nas neko finansira, ali mi same sebe finansiramo. Mi radimo, mi ćemo naći nešto da zaradimo, da snimemo neku emisiju, tako je to. A prostoriju smo dobili od našeg načelnika Seada Đavića, on je nam dao prije nego što je postao načelnik svoje vlastite prostorije, dok postoji udruženje, njemu ne plaćamo ništa, ali eto moramo režije plaćati, što potrošimo moramo platiti. U tako isto udruženju imamo proteze za žene koje su stranile dojke i imamo perike. Perike dajemo na revers, kad u žene opadne kosa, perika može više osoba nosati jer kosa poraste, a proteze dajemo stalno vlasništvo. I da još jednom napomenim, bilo ko da gleda ovu emisiju, bilo ko u Bosni i Hercegovini ko ima problema, ko je odstranio žena, koja je odstranila dojku, kod nas imamo proteze, sad za sad imamo dovoljno. Nama naša predsjednica Hajra Jahić-Bajrić obezbijedila iz Švicarske, Europa Dona, ta organizacija, dobavi do nje, ona nama prebaci ovdje, mi platimo samo prevoz proteza, tako da kome god treba, te žene imaju od socijalnog svaku 2 godine pravo na protezu, ali ne moraju one ni za 2 godine uzeti tu protezu, nek uzme nešto drugo za to, nek dođe da ćemo im mi besplatnu protezu. Senada, osim što volontira, radi ručne radove, vjerujem da to mnogo dođe tamo, dobro dođe u udruženju da se tu nešto može. Da, imamo mi, naše sve žene radi ručne radove, imamo dosta žena koje stvarno dobro znaju raditi, a ja ručne radove radim i tam radim i kod kući. Šta sve radite, Senada? Radila sam korpice neke. Šta kome treba? Radila sam prije korpice, sad se korpice ne rade, sad se ruže rade, rade palmodeva, gumi. Sinu sam imala 4 srca, evo znala snaha, sve 4 sam isporučila za Italiju. Probala sam vama sjela da napravim, poslala sliku svom fotografu vaše slike sa profila Tata Brada i nisu mi mogli izraditi sliku mala rezolucija. Naša kvaliteta bila baš neža. Tako da nisam mogla, ali nećete ostati bez nagrade. Ja ću vama to uraditi i dobit ćete, ako ništa, makar poštu. Ma nama je nagrada ovaj lijep doček i kada nam se obradujete, ja ćeš ništa bolji, ne treba, vjernoš, razgovorušo. I mora biti i da se jede. Neka se nada, hvala, ja sam se dole malina, oni... Ne jesi koja, znaš... Vratit ću se ja da se popravim. Biće, eto tako, ja nisam naučila da mi neko dođe da ne. Tako tu u Bosni. Tako, lijepa naša Bosna. Tako je, lijepa nama naša Bosna, a Boga mi lijepi svi oni kojima naša Bosna fali. Evo, ovu priliku mogu da iskoristim da pozdravim našu dijasporu, da se njih sjetimo, Boga mi veliki pozdrav. Ništa bez dijaspore. Nama dijaspora kad dođi, mi možemo pričati šta hoćemo. Frizerski zarade dobro. Sve je puno. Prodavnice. Sve zaživi. Taksisti, ovi što rentaju auta. Tako je. Svi zaradimo. Nek se niko ne buni, došla dijaspora gužva. Ništa se ne žalite. Dijaspora je donijela šuške. I došla nam, bome vratili nam i donijeli nam i osmijeh na lice, posjetili najmilije. Koliko se srca obraduje, ispune, koliko se nas matero obraduje. Tako je. Tako je. Ali eto, šta ćeš? Neko mora ići i tam. Tako je. A neko mora ostati ovdje raditi i ću paziti na šljive. Je li vrijeme da ih provjerimo? Pa vrijeme. Bome, mora se raditi, dosta je bilo za vakancije. Da, vrijeme za akciju. E, sad idemo provjeriti šljive i dole ćemo nastaviti Senada razgovor. Može? Može, naravno. Sad idemo da provjerimo šljive, da li su se presušile? Pa ne bi trebalo. Ne bi trebalo. Ako bude, jesam li kriva što sam te mnogo zagovarala? Ne, nisu se presušile, ne mogu se presušiti. Super, super. Mi ćemo ovo morati sklonuti. Može. Eto, mi možemo i ovako, to je može. I po jednu ljesu. Da. Koja je sada ljesa gotova? Ja mislim ona zadnja gore. Ona najkritičnija. Što je teško izvući. Eto, ovdje ložim. I tu sam kupus pravila. I kupus? Kako kupus? Kupus, tu sam u emisiji 100 za 4. Glaviću kupusa veliku izdubim i unutra povrće i meso, može i s piletinom, može i sa teletinom, govedinom, šta zavisi. Ali tu se mora 2 sata peći. Tu se baš 2 sata peče. Može i u rerni, u foliju se stavi u žaru i u rerni. Ide u foliju i peci. Svašta se nada znaju i radi. Pa treba mi. Hoću da pojedem. Volim pojest, volim jeli i uradit, moram. Tako, slobodno ti. Ja ću se maknuti da vama ne smetam, a jedino ako mogu pripomoć, kažite. Ništa, nemoj mi se parljati, snahom moram onu zadnju. Gore? Jeste. Gdje si vegane kad najviše trebaš? Ne, vrta. Snahu se. Opa. Neće, ništa će se vrati. Je li tu vrelo? Nije mnogo. Jest. Jeste. Evo, ničem se. Eto, preo. Eto, stiže i on. Kad se sve završilo. Kao da je izvirivao. Da. Je li ovo sad dobro? E, tu jesu šljive sve suhe, ono baš pravo. Pravo suhe. Eto. Tu ne ima ništa, ne ima slabo ni parjenica. Znači da je dobar kvalitet. Eto, power parjenica. Ovo je sve super. Eto, ja samo gajbu. Pokupim. Ovo mi je iz Donjih Vukovija žene dovukle. Odakle vam sve dovlače, donose šljive? Gradačac ste već spomenuli. Gradačac, eto, zove me žena, nisam se javila još iz Đurđevike. Hoće i ona. I ovaj... I kako, kako naše nakon... komšije ovdje. Da, oni Kalesija. Evo, gospodina, kako ste? Dobro, kako ste vi? Salam. Jesmo li vam dobrodošli? Jeste, Dijana. Uvijek, drago mi je Esade. Drago mi je mnogo Esade. Evo, kaže, gdje ste mi, kad ste mi najviše trebali? Skinuše sad ovdje ko prav. Osnalažljive ste da vidite. To, one... A ja sam iz Beziru naučio i one... Tako treba, jel da? Samo što smo skrili, ne možemo da iščupavamo i jedan, samo što smo skrili... I kaže, gdje si moj began, isto began dolazi. Beganke najviše trebaš, a ti... E, pa eto, taman, dobro, došao sam. Jeste, Boga mi... Volim ovo čovjek kraj posla. Jel da? Pametno, Boga mi. Ali vi ste već svoje odradili. Jesam, Boga mi. Jeste li se vi umorili? Pa dobro, ne, nakon umora, dobro je. Dobro je? Dobro je, super je. Ma. Vidiš što su ove dobro sve sušle. Pa jo. Nema ni parjenica. Ti kao žena radiš, mora biti dobro. Svaka čast na priznanju. Tako im treba. Jo, jel da? To predvodi. Zna, kad je snaha pomaže. Onda to poslije ide ko... To je neka taktika provjerena, jel da? Jes. Bome su vrijedne obje. E sad slijedi sušenje ponovo, ili tako? Stavite. Sad smo ove skinuli, sad ćemo drugi odmah staviti. Da ne smijete ono djela. Ma, ja ću se maknut, ne smijemo smetati. Ništa se ti djela nemaš, jednu kantu koju hoćeš, te idu sad. Ima osova, da si. Pa ti kante da je ovi što ne radaju. Ja sam prala šljive kad stavljam na... Ali eto sad, što su dovukli, ja svakog pitam. Hoćeš li da te osušim ono pralo, dobro, neko kaže nemoj mi plavo, ja ću te uzamrzivam. Da, i onda neće mnogo. Jest, a neko obično viću ne perih i praću kad budem stavlju, da kuha kompot i tako da, eto, i ove sam pitala, kaže ništa ne peri. Ko dobro, meni je malo i lakše. Manje posla. Eto, Dijana. Eto, ide to tako. Ove uništene, oštećene moraju se vaditi. Ono bi trebalo po pravilu da bude svaka zdrava, čitava šljiva. Da ne pušta sok. Vidjeli ste kako je sad ova ljesa privonula, ne mogu da je skinem. Evo, pomažem. Još malo je sada je falo. Ma vidi, evo, vidi Dijani. Vidiš ti to. Vidiš i to kako na vrijeme. Ima nade. Evo je Dijana, drži ti se svog mikrofona. Bolje ti to pristaje. Dobro, neka treba sve znati. Pa treba. Nikad ne znaš kad će ja se nadi reći senči, treba li ti ispomoći? Čurani, malo šljive, malo nešto. Ja, malo svašta pomalo. Pa pomalo. Saleti se. Čilija ovako, Koli će mi reći, što mi je ona dirala šljivu, Bože mili dragi. Moj komšija. Čamil tu pa ići. Čamil, ako ne bude nešto, nije do mene. Sam ovo poravnala. Senči je kriva. Još jedno pavarne su. Možda i ovdje možete stane, procjenjujemo mi ovo fino. Znamo je ti. Što ne veljaju. Snimi Dijana kako ja tu krvavo, reko zaradim 20 marki. Da ne kažem ono 20 maraka, nego 20 marki. 20 marki? Ono baš cijenirat svaju, tako kaže. Nije lako zaradit svaju. A nije lako popiti kafu u mahali, vidi. Da, to jest. Šalim se naravno. Bitno da smo mi prispjeli i da ovaj proces vidimo, pa koliko toliko. Ko hoće nek dovuče da slušimo, ko neće nema hora. Može, evo imat će broj da se jave Senada, Eso, snaha, kako si joj tepala onog tamo, mrvica moja. To je njoj muž, moj sin. Pa neka. Postne mu žena je već pa mrvica. Ma mrvica što je od milja, onako duša, lijepa, draga, slatka. Zato je mrvica. Rukavice. Penemo. Imamo valje. Čekaj malo uđi. Lakše je kad uzmem. Jeste, jel da? Jači, ja. Visoči. Visoči. To je to. To je to. Pa nema. Vrijedna žena kad nema žabati, jel? Ti mora biti muška ruka. Nema posla nešto. Ma nema, pa šta ćeš se nada? Lako je preberat, lako je preberat. E, tu mali na posao, kud ga pohla, jel da? Što ne ostaje još na poslu? Pokupi nam su slavu, sve nam ode. Sve, džaba, ali nema vezi. Neka mi se malo šalimo, stvarno da nije njega baš i teško, ne bih mogla sama. Nastavim s njim naveče i onda ono kad uđe iz posla opet skinemo. U toku dana mogu ja sa snahom skinem i prevernem malo, ali baš ono kad treba da se pokupi, da se digne, teško dizati sirove. Jeste, jeste. Pa na poslu je kile dići, na poslu kao da ne smije dizati. Na poslu poštedu od žene ništa, a? Ništa, ja. Bože, saču, eto nepravde. Eto ne mogu vidjeti nepravde. A nekaj, ženama treba baš pomoći. Naravno. Žene su nešto, sve je to nešto naj. Tako, pogotovo ovako vrijedne žene. Žene koje se bore, rade, trče, leti. Boga mi je. Stvarno, jesi i svaka čast. Nego ne samo, svaka čast vama, stvarno, svaka čast. Evo, Sinči, primakni se malo svom Draganu. To zajedno ima kadar, uzmano. Izgubila sam se kovađinom Tuzku. Ne gubi se. Ništa, ja to tako na dnevnoj bazi po nekoliko puta i joj navikam. Svaka čast, Boga mi, evo, drago mi je što smo došli, pa šta po treći put, ja sam prvi put tako da se samo ovo pika, što sam došla u Gornje Vukovije, upoznala i vas i supruga. Ona kaže da nas pratite ili nas i vi gledate. Boga mi dobro, a 2 puta oplaćem, ne mogu da gledam. Budete, Šrebac mi viče gledam film, samo to upališ. Ne mogu, Boga mi počne plakati odmah. Kada sam šalno se vidim. On je puno emotivan. Zaplači prije nego i ovo. Ne, to ja znam, ne mogu, pogađa me i... A ovako bilja gledam, bilja opratim. Mi nemamo, televizija nam je neon i ne imamo vašu. Da, kanal. Ja, vaš kanal, ali YouTube-a mi sve na televiziju. Naravno, tamo smo mi glavni. Svako emisija, ja čekam već 8 sati, sad će nova emisija. Televizija koju treba svako gledati, svako da prati, Boga mi treba. Jer sva se ima da vidi, sva se ima da se vidi, da se nauči, sva se... Naravno. Nisi znala puno za ovaj narod, za ono šta obični narod radi. Tako je, tako je. I onda pomoć kome treba pomoć, to, ono je baš gest, ono je baš... Baš te svaka vam čast, kažem sam, pogledam, sve po pogledam. Svaka čast i vama, svima koji nas pratite i koji radite, ovako vrijedno radite na svemu, borite se kroz život, Boga mi. Pa nema drugog, bez rada se ne može, rada se mora. Radi koliko mora, koliko smatra treba raditi. Tako je. Koliko smatra treba, ako ćeš više, hoćeš više raditi, nema. Samo radno se može... nešto steći i nešto imati. Tako je, vi ste to dokazali, ja sam mnogo pričala sa Senadom i iza kamere, znači mašala, sve sami postigli, Boga mi svaka čast. Dobro, kad im sve to radom i malo vodiš računa kako troši, gdje troši, gdje uspjeniš novac, tako... To je mnogo bitno, džaba i raditi, ako ti ne gledaš gdje to ide, ako to curi na sve strane, pa ne možeš ga usmeriti u pravu džaba, koliko god da si... Boga mi. Jeste, neko neće da čuva, neko... Nisu džaba stari rekli, bolje manje jedi, manje radi. Znači čuvaj, da manje radiš, čuvaj malo bolje, imat ćeš. A ne radi, ima dosti osoba, radi, spocrkaš i radić, ali kako zaradi, tako i potroši. Za me to normalno čuva samo se plan luksuza. Ne možeš ti čuvat gdje treba. Ali luksuz begava, baš znaš šta je luksuz. Šta ne treba je to, da ide... Ide to, kaj ne može se živiti ovdje, ne može djavola, ne može kako se ne radi, radi i moći svako, svako može živiti, evo sad neko radi, ne možeš naći, nema šanse da možeš naći nekog da radi, i on neće da radi, i njemu je dobro kad ne radi, tako je, tako je, Boga mi. Ko hoće, hoće, ko neće, ne mora nikad šta nas briga. I smatra evo men ispravno ovako da radim, da je... Ako malo gledaš dalje za djecu, za unča, za ono mora, treba raditi. Malo unuče, znaš, gledaj za unučadi. Ja to svega... Imaju sad svoje roditelje, nek se brinu. Aha! Ne, se žalo dovoljka, nije mi ovako. Pa sažali se na se, evo vidiš takav. A najslabiji na jednu unuku, u Dobrini imam jednu unuku, Neiru. Djedinene je puno sela, sve, imamo petero unučadi, ali ona nije tu s nama, pa eto nešto nam je najviše žao. Evo, Neira, selame te djedo i nana, onako posebno. Gledala ona emisiju, ja sam nju jednom u 100 za 4 poselamila. Posle je bila jedna emisija, nije, ne znam, neka je televizija bila, nisam imala priliku, nije se smio niko poselamljivati. I njoj je tetka upala, ona je gledala emisiju, gledala i kada se emisija završila, a ono i prošloj emisiji me je nena selamila, a sad nije. Da tetka reci nek rade reprizu. Da je po selami. Mi ćemo raditi Neira reprizu, ali evo sve se dobila selami. Pozdrav, pozdrav i od mene. I evo, hoću da vam se zahvalim što ste nas i danas lijepo ugostili, pričali sa nama, spontano išlo. Drago mi što sam upoznala i vas. I mene baš drago. Neplanski je došao. Gledam televiziju, na TV broj volio sam baš oko da slično poznao. Drago mi je. I ljepši ste mi ovako, ne na televiziji. Znaš kako, pozitivno osjeći zrači, ne znači zračinu pozitivu i to se vidi, to malo kad se neći postoji, to se osjeća ta energija koja zrači pozitivna baš. Ja se tako trudim, tako volim. I svaka čast. Hvala mnogo je sada, svaka čast i vama, hvala na svemu. A mi se ako Bog da još i čujemo i vidimo, jel' tako? Kad god, naći ćemo mi, ja sam rada rekla, Boru. Bez televizije, bez obaveze da se snima, tu smo odlično, nemam ništa protiv. Eto, hvala vam na ovoj pričici i ja se nadam, dragi naši gledaoci, da ste mi uživali. Još jedna zanimljiva priča u programu televizije Tata Brada na YouTube kanalu Tata Brada TV. Morali ste uživati, ja jesam. Hvala mojim današnjim domaćinima, sagovornicima i naravno hvala vama što ste uvijek tu za nas. Lijep pozdrav, najljepši pozdrav šaljemo vam iz Gornjih Vukovija i želim naravno uvijek svako dobro.